Hvala Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam za. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep vam pozdrav poštovani slušatelji i gledatelji, dobrodošli u Argumente. Ja sam Branimir Gubić, urednik današnje emisije. Tema o kojoj danas govorimo su uspješni primjeri zapošljavanja osoba s invaliditetom. Primjere smo potražili u Koprivnici i Čakovcu, te smo pozvali predstavnice dviju udruga. S nama je i mladić koji se prije mjesec dana susreo s papom Franjom. Zašto, to vam otkrivamo u emisiji, čiji su gosti Marija Mraz, predsjednica udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice, Marija Ciglar, predsjednica udruge slijepih Međimurske županije i Ivan Vuk, član udruge Bolje sutra. Dragi gosti, dobrodošli. Hvala. U emisiju se uključite i vi, poštovani slušatelji, i to putem SMS-a. Možete poruke slati na broj 099-460-9988, a vi, dragi pratitelji na Facebooku, postavljati svoja pitanja i komentare na video prijenos uživo na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija. Gospođo Mraz, predsjednica ste, evo, spomenute udruge, 20 godina, je li to puno ili malo? Čini mi se da je to jedna mlada udruga, s obzirom na onu koju ćemo predstaviti kasnije. Danas je Koprivnica grad koji je prilagođen osobama s invaliditetom oko 70%, čini mi se isto da to nije mali postotak, no kako ste vi do toga došli i ako nam možete na početku predstaviti kratko vašu udrugu, kako ste i zašto nastali? Udrugu smo osnovali jer smo bili ljuti na situaciju u našoj okolini. Da, malo je možda čudi riječ ljuti, ali da, zaista nas je ljutilo što ne možemo u javne ustanove, što se ne možemo kretati na javnim prostorima. Dakle, svuda oko nas su bile barijere i došli smo do zaključka da se moramo udružiti, da moramo djelovati zajedno jer pojedinac zapravo nije mogao ništa. I donijeli smo odluku, evo nas 33, da osnujemo udrugu i djelujemo kao jedna snaga u zajednici koja će skrenuti pozornost na ove probleme kao što su arhitektonske i urbanističke barijere. Da je bilo lako, nije bilo lako. Sad kad se prisjetim 2003. godine, to je strašno bilo tada, još dokazati donositeljima odluka da zapravo svi imamo pravo na biti uključeni u zajednicu, da konzumirati sadržaje u zajednici, da zapravo živjeti kao i svi drugi. Zapravo tražili smo jednake uvjete za sve, društvo jednakosti, kako god da to nazovemo, ali evo, bilo je potrebno zajedništvo koje je dalo rezultate koje danas imamo. To je bila inicijativa samo jedne udruge vaše? Ili ste se okupili više udruga? Polako smo, mi smo nekako krenuli, ja bih rekla žestoko, hrabro, jer nije bilo lako se tada suprotstaviti donositeljima odluka. Onda smo pomalo lobirali, ću ja reći, kod drugih predsjednika udruga, pa smo se skupili jedna velika brojka, nekih stotinjak osoba s invaliditetom, gdje smo na gradskom trgu napravili, ma neću reći prosvjed, nekakvo upozorenje bi ja rekla, pa smo napisali nekakve parole s kojima smo slali poruke onima koji donose odluke. Znači, to je bilo, sve se događalo ispred prozora gradonačelnika tadašnjega i gradske vlasti, gdje su oni vidjeli da se mi zaista ne šalimo, da mislimo ozbiljno, i tako je to krenulo malo po malo. Naravno, mediji su tu odigrali jako važnu ulogu, prenijeli su sve naše te zahtjeve, inicijative i pratili što će kasnije gradska vlast učiniti. I beskrajno im hvala na tom, jer bez novinara ništa se nije mijenjalo, u koliko je moje iskustvo. Evo rekao, oko 70% je prilagodba u gradu. Koliko ste zadovoljni? Ima li još prostora? Ima, naravno. Napredak? Još ima ustanova koje nisu riješene, to je gradska knjižnica. Evo, ja sam rekla, valjda neću i umrijeti, a da ne doživim da mogu samostalno doći u gradsku knjižnicu kad ja želim, koliko želim.
želim boraviti. Ima tu je naša županija, zgrada županije koja evo nedavno sam čula da se ipak lift radi. Ima tu još prostora u koje zaista mi ne možemo, oni koji imamo teškoće u kretanju, samostalno i bez pomoći. Koji je još cilj udruge, osim evo koji svi možemo razumjeti, a to je promjena svijesti naših građana bez invaliditeta o osobama s invaliditetom? Koji su vaši projekti, koje su vaše aktivnosti? Ja ne mogu nabrojiti sve projekte u tih 20 godina, ali evo taj projekt, prvo promjena svijesti, otklanjanje arhitektonskih barijera. Kad smo to riješili, onda smo mogli krenuti sa zahtjevima u području obrazovanja, znači uključivanje djece s teškoćama u razvoju uz podršku, asistenciju, zapošljavanje, i evo do ovoga trenutka kada mogu reći da smo došli u fazu kada smo mi pokrenuli društveno poduzetništvo. Proces je dug, zaista dug i mukotrpan, ali evo rezultate ubiremo polako. Biste li rekli da ste danas zadovoljni sa suradnjom s lokalnim vlastima na evo, županijskoj razini, na gradskoj? Naravno, to je sad već totalno drugačija situacija. Sad smo mi već predstavnici udruga, članovi nekih tijela u kojima se donose odluke, gdje se nas pita. Evo i nedavno smo dobili poziv za prijavu za jedno tijelo županijske skupštine koje će biti izuzetno važno u području socijalnih pitanja. Znači, više nismo dionici u zajednici koji smo nevidljivi. Sad smo zaista jedan važan dionik u zajednici koji donosi odluke, koji ima mogućnost utjecati na one koji donose odluke, znači gradske vijećnike, županijske, gradonačelnika, predsjednike mjesnih odbora, načelnike općina. Znači sad smo u sve pore ovoga društva uspjeli ući, ali uvijek argumentirano, nikad agresivno, jer znamo što agresija donosi, nego uvijek jako, jako snažnim argumentima smo to postigli. Idemo upoznati sad drugu udrugu koju sam spomenuo u uvodu. Gospođo Ciglar, vaša udruga nastala je 1951. Pa evo, što ste sve kroz protekla desetljeća kao udruga nastojali činiti, što činite danas? Pa evo, bilo je i ono vrijeme entuzijasta koji su osnovali udrugu također iz potrebe da se udruže i da neka svoja prava, svoje mogućnosti dobe od zajednice, da budu vidljivi. Znači početkom 50-ih, 60-ih do 80-ih godina glavni ciljevi udruge su bili školovanje djece u institucijama. Znači nekad su se slijepi školovali u institucijama, to jest postojale su srednja i osnovna škola u Zagrebu gdje su odlazile slijepe osobe i nakon školovanja su se vraćali u svoju lokalnu sredinu manje više, osim nekih koji su možda završili neke visoke škole, fakultet i tako, pa su ostali u Zagrebu. Manje više škola je postojala samo u Zagrebu, nekad davno i u Zemunu. Postojala i kao centar za odgoj i obrazovanje u Osijeku, tako da mogućnosti su bile za sve populacije. A ono što je bilo jako važno, kad su se svi ti ljudi vraćali u lokalne sredine, bila je važna podrška udruge i lokalne zajednice iz razloga što je trebalo tim ljudima osigurati egzistenciju, znači posao, stan gdje su oni željeli, ne samo ovoga mogli, nego su i željeli samostalno krenuti u život, osnovati obitelj, imati djecu i živjeti u zajednici kao i svi ostali koji su bez hendikepa, odnosno koji nisu bili slijepi. Govorim o ljudima koje sam poznavala, koji su bili i osnivači. Već kad sam se ja učlanila u udrugu, kad sam se vratila iz prekvalifikacije iz Zagreba, oni su mene u udrugu primili kao jedna obitelj, kao da sam član te iste obitelji.
već dugo godina i uvijek sam imala podršku svih tih ljudi koji su zaista znali što znači biti slijep, što znači zajedništvo, što znači pomoći onima koji dolaze. I moj cilj je uvijek bio onako nekako, u sebi sam razmišljala koliko su ovi ljudi meni pomogli u samopouzdanju da krenem sa svim, jer meni se život naglavačke okrenuo samim time, s obzirom da sam oslijepila u 24. godini. Ja sam išla u redovnu osnovnu školu, srednju školu, radila sam 7 godina i najedanput život stane i ne vreš nikud nikam. Ne možeš izvan kuće napraviti jedan korak bez edukacije, samostalnog kretanja. Samim time sam rekla da ću ja koliko budem u mogućnosti danas sutra kad ovih ljudi ne bude pomagati ljudima koji se učlanjuju u udrugu, posebno ljudima koji su kasnije ostali bez vida, ali isto tako potrebe su velike s obzirom na djecu, već vrtićku, osnovnoškolsku, s obzirom da djeca sad ovoga idu u školu, nema više institucionalne podrške, postoji još Vinko Bek gdje se školuju slijepe osobe sa još dodatnim poteškoćama, s time da sva slijepa djeca idu u škole, u osnovne škole i srednje škole u mjestu prebivališta. Tako da, eto, koliko ja mogu sa svojim timom odraditi, mi pratimo sve situacije, znači ponaosob sa svakim članom koji je u potrebi, a isto tako radimo na projektima, jer nekada su i financiranja udruge bila sasvim drugačija nego su u današnje vrijeme, ali ljudi su bili veseli, nije bilo važno ovoga, da li ima novaca ili nema, samo je bilo bitno da se ti ljudi srede u svakodnevnom životu. Danas se financiramo kroz projekte. Ja isto neću nabrajati sve projekte koje smo mi provodili, ali ove sad trenutno provodimo 5 projekata. Imamo 22 općine u Međimurju. Imamo gradove Međimurske županije, jer djelujemo na području cijele Međimurske županije. Brojimo 140 članova trenutno i znači provedba samih projekata usmjerena je prvenstveno k članovima. Isto tako smo otvoreni za ne samo za slijepe osobe, nego smo otvoreni i za ostale kategorije osoba s invaliditetom, posebno kad nam se pruži prilika da možemo prijaviti neki od projekata. Tako je prije početka korone smo imali jedan projekt, europski projekt Korak prema uspjehu, gdje smo imali mogućnosti prekvalificirati naše članove koji su naravno to željeli, koji nisu godinama mogli u svojoj struci dobiti posao jer su se nekad davno školovali za telefoniste, administratore, a posla za njih nije bilo u lokalnoj sredini. I tako su se preko tog projekta educirali, znači završili su na Pučkom otvorenom učilištu u Zagrebu. Znači mi smo bili kao nositelj projekta gdje se educiralo 7 naših članova, imali smo kao partnere Udrugu slijepih Zagreb i Udrugu slijepih Sisak i ukupno se educiralo 30 mladih ljudi, a rezultat tih edukacija, znači završili su zanimanje masera, wellness terapeuta, aromaterapeuta i imali smo nekoliko tečaja stranih jezika, engleski i njemački.
Idemo terapeute malo kasnije spomenuli, mm-hmm. može. Okay. Uključio bi našeg Ivana u emisiju. Ivane, stiže i tvoja minuta. Od 2018. si član udruge Bolje sutra, pa evo, kako si doznao za ovu udrugu? Jesi li ti pronašao njih ili oni tebe? Ja sam inače bio na Zavodu za zapošljavanje. Oni su mi rekli kao da ima jedna udruga Bolje sutra. Ja sam se odmah tamo išao javiti gospođi Mariji Mraz i nakon toga sve se u meni promijenilo i društvo i edi, sad sam ovdje gdje jesam. Koja su tvoja zaduženja u udruzi? Evo, što si sve u udruzi radio? Moja zaduženja su da sam ja član ove jedne komisije. Stegovne komisije. Stegovne komisije. Brinem o članovima da se ne svađaju i to ono. Pomognem ono dok je nekom teško. Pomognem slijepoj osobi ili nešto. Pomognem. Ti i strog i blag. Da. I pomoć i autoritet. Sve uglavnom. I dobar je gospođo Mraz. Je, odlično mu ide. Ovog ljeta pobjedio si u jednom kulinarskom natjecanju u Novom Marofu. Da, tako? Da. O kakvom je natjecanju riječ? To je bilo jedno gastro natjecanje s osobama s invaliditetom. Osobe s invaliditetom su pokazale svoju vještinu, svoje mogućnosti i svoju želju da vide što oni mogu i stvarno nezaboravno iskustvo i nakon toga osjećaj za mene je bio putovanje kod Pape Franje. To je bilo nezaboravno iskustvo i... To je bila nagrada. Nagrada, putovanje u Rim. Dakle, ti si pobjedio na tom natjecanju. Što si kuhao? Slagao sam... Pekao. Pekao ili nešto slično. Ne mogu sjetiti. Je li bio desert neki? Sad se ne mogu sjetiti. Smijem pomoći. Naravno da smijeta. Ivan jako puno toga zna skuhati. Tada kada je pobjedio, te 2021. jer on je naime dva put pobjedio, slagao je kuglice s koprivama i različitim drugim dodacima kao što su smokve, bademi, bilo izvrsno. Ove godine je pobjedio sa knedlama s koprivama, jer naravno mi smo iz Koprivnice, jel tako? Ništa bez kopriva. Tako je, ništa bez ove biljke čarobne koju mi dodajemo u jako puno jela. Da, i to je bilo, znači, knedle s koprivama i bile su nadjevene domaćim pekmezom koje smo isto tako mi radili od Aronije. Prelio ih je sa pekmezom od Šipka, tako da je to bilo prvo jako fino za jesti, a drugo i jako ugodno oku jer zeleno i crveno se jako dobro slagalo. Ti si pravi masterchef i to zdravi masterchef. Budeš nam jednom nešto skuhao i kad dođem u Koprivnicu. Može. Rezultat tvoje pobjede je susret s Papom Franjom u Vatikanu. Evo, tko je to dogovorio, kako je do toga došlo? Mislim da ti je to jedno pravo životno iskustvo. Pa da. Nisi išao sam? Nisam išao. Išao sam sa jednom udrugom UNO iz Zagreba, gospodin profesor Vedran Habel. Oni su me, bili su i tamo sam vidio svoje prijatelje neke tamo i pa smo svi zajedno išli sa autobusom do Vatikana. I na susretu s papom ti si pokazao da si iz Hrvatske. Da sam iz Hrvatske, podignuo sam zastavu Hrvatsku i to jako hrabro i pa nek si ide da Hrvatska. Nisi bio sam tamo, bio je tvoj prijatelj Đuro. Bio je moj prijatelj Đuro Horvat iz Koprivnice. Jeste li razmišljali ako bi slučajno imali priliku papu nešto pitati, što biste ga pitali ili što biste mu rekli? Ja sam se razmišljao da ako bi on došao do nas, ja bi ga pitao kako ste, da li ste dobro, kako je zdravlje i to. Imaš li neku fotografiju s papom? Imam. Imaš? Da. Budeš pokazao poslije. Gospođo Mraz, evo nešto smo čuli od samog Ivana, on je član vaše udruge, koliko članova imate, koliko zaposlenika imate, koje su sve vrste invaliditeta prisutne u vašoj udruzi? U našoj udruzi trenutno ima 109 članova. Nažalost, brojka se mijenja, umiru nam članovi iz različitih razloga, što mene jako žalosti kad se to dogodi, ali evo, život je takav.
Trenutno imamo 10 zaposlenih. Broj zaposlenih ovisi o tome koliko i kakve projekte provodimo. Znači, nemamo neki kontinuitet osim dvoje, troje koje imamo stalno zaposlene, a ovo na određeno vrijeme se mijenja. Koje projekte sve provodimo? Pitali ste me... Ko su vaši članovi? Aha, ko su naši članovi? Dijagnoza je... Dijagnoze su, znači, sve vezane za teškoće u kretanju. To je cerebralna i dječja paraliza, neuromuskularna oboljenja, inzulti često se događaju koji ostavljaju jako težak invaliditet i naravno različite povrede kao što su stradanje u prometu ili neka druga povreda gdje ostaju bez nekog dijela tijela, najčešće noge ili ruke. Tako da evo, većinom se bavimo tim dijagnozama. Idemo spomenuti društveno poduzeće Koprivitu, što je evo važno za istaknuti kad kažemo Koprivita, osim što svi znamo da je riječ o Koprivi. Vidite moj osmijeh na licu kad ste spomenuli Koprivitu. Ja ću samo reći zašto je Koprivita nastala. Naime, Koprivita je nastala jer smo vidjeli da naše članove ne možemo zaposliti na otvoreno tržište rada, koje je nažalost nemilosrdno često puta. I poslodavci nemaju baš preveliko razumijevanje za osobe s invaliditetom kao zaposlenike. I vidjeli smo da nešto moramo učiniti, nešto promijeniti. Prije toga smo iskustva skupljali u zemljama izvan Hrvatske, kao što evo ja osobno sam u Škotskoj, Švedskoj, Turskoj, Njemačkoj, Austriji vidjela da se tamo može zaposliti ljude s invaliditetom i da rade izvrsne poslove. I onda mi je palo na pamet zašto to ne može u Hrvatskoj. Srećom pa postoje sada europski fondovi u kojima smo dobili natječaje i sredstva da bismo to pokrenuli. I Koprivita je sada poduzeće, znači, koje zapošljava 4 osobe s invaliditetom, to su 4 gospođe, slučajno su ispale žene, ne da ovoga smo radili neku diskriminaciju, i jedna osoba bez invaliditeta radi. Rade proizvode s dodatkom koprive, prehrambene proizvode. Sam naziv Kopriva, Koprivnica, Koprivita, sve se to vrti negdje oko te čarobne biljke po kojem je i Koprivnica i dobila ime. Drugo, biljka je blagotvorno djeluje na zdravlje čovjeka. I sam naziv, mislim da koprivu raditi, ne znam, u Dubrovniku, tamo je nema, ali nije to što je u Koprivnici. Posebnu moć ima zato što je iz Koprivnice i evo, mi ovo naše poduzeće doslovno obožavamo. A Kopriva i Koprivita ide izvan granica Koprivnice, uskoro i u nekim trgovačkim lancima. Kako ste to uspjeli i evo, kakve su reakcije djelatnika, zaposlenika? A ja velim, od samog početka kako sam krenula voditi udrugu, kako sam krenula voditi Koprivitu, zaista me sam dragi Bog vodi u tome, daje mi snage i zaista ne znam kako sve to uspijevam, i bez evo Božje pomoći nema šanse da bi to sve bilo. Uspjeli smo nekim slučajem, odjednom se pred mojim ekranom na mojem kompjuteru pojavio natječaj za taj trgovački centar i pomislila sam, pa dobro, idemo probati, možda uspijemo. I evo, od 200 kandidata koji su se javili, 35 je bilo odabranih, među njima su i proizvodi Koprivite. Riječ je o trgovačkom centru lancu Lidl. Tako je, Lidl. Vaši proizvodi će se povremeno pojavljivati tako na njihovim policama. Tako je. Evo, za početak dali su priliku svim tim novim proizvođačima koje, znači, Lidl još i ne poznaje, da se dokažemo. U prigodnom božićnom, predbožićnom vremenu u natječaju, znači, naši okusi zavičaja bit će predstavljeni od 7. do 10. 12. u svim trgovačkim lancima u Hrvatskoj će, u trgovinama diljem Hrvatske, koliko su mi rekli, 109 trgovina imaju, u svima će biti naši proizvodi. Ima li društveno poduzeće kakvih poteškoća općenito? Kako se osnivaju? Kako se zakonski prate?
Zakon o društvenom poduzetništvu ne postoji, postoji samo strategija. Da biste postali društveni poduzetnik, morate zadovoljiti nekih 9 kriterija koje smo mi uspjeli zadovoljiti, i onda kad dođete na tržište, onda više nema milosti, nema više to što su zaposlenici smanjenih radnih sposobnosti, što teže dolazite do tržišta, jer kupca zapravo ne zanima ko je to proizvod proizveo, iako ne mogu reći da ljudi imaju i empatije, ali čovjek za svoj euro želi i dobar proizvod, a mislim da smo mi to i uspjeli. Gospođo Ciglar, primjer uspješnog zapošljavanja visoko slabovidnih i slijepih osoba je i vaš centar za masažu Lumbago u Čakovcu. Otkud ideja, inicijativa? Znači, salon Lumbago nastao je, rezultirao je ovim projektom što sam prije spominjala, Korak prema uspjehu, gdje smo educirali te mlade ljude i na taj način smo se prijavili na natječaj društvenog poduzetništva i projekt smo dobili, i samim time imali smo mogućnost opreme salona. Imali smo mogućnost zapošljavanja dvije osobe s invaliditetom, to su dvije visoko slabovidne osobe koje su radile svo vrijeme dok je projekt trajao. Trenutno smo na otvorenom tržištu rada, s time da radi samo jedna osoba, jer jedna nam je otišla u obiteljsku mirovinu. Tako da, eto, ono što je i Marija prije rekla, da je otvoreno tržište rada jako surovo, treba biti jako, jako marketinški potkovani, treba stalno biti otvoreni prema tržištu, tako da, eto, nije lako trenutno kad nema projekata, ali vjerujem da će uz Božju pomoć se nastaviti taj projekt, da bi možda s vremenom zaposlili još jednu osobu. S obzirom da imamo mogućnosti u tim prostorima da rade dvije osobe. Znači, masaža je nešto, masaža koju uslugu daju te naše visoko slabovidne slijepe osobe, je nešto što je jedinstveno u županiji. U Zagrebu postoji više salona u kojima slijepi masiraju, ali u Međimurju je samo jedan, jer slijepa osoba ima sasvim drugačiji taktilni dodir, a to morate isprobati, to vam ne možemo riječima opisati, pa kad dođete u Čakovec možete nas potražiti u salonu Lumbago da isprobate terapijsko učinkovito, i vjerujem da ćete se vraćati na te masaže. Za sad toliko o Lumbagu, ali eto, borimo se. Koliko dolazi korisnika, tko sve želi doći u vaš salon, koliko morate raditi na promociji? Na promociji svakodnevno. Trenutno smo malo ovoga, jer nemamo ljudske resurse, morali smo nešto unutar udruge promijeniti, ali borimo se. Evo, imamo i vanjsku suradnicu koja nam pomaže na društvenim mrežama, a što se tiče samog marketinga, to su cijele studije. Jako je važan self marketing samih zaposlenika, i to je praktički traje 24 sata, treba biti ono stalno u tome. Ima li možda primjera da neke firme, tvrtke svojim djelatnicima uplaćuju možda bon? Da, imali smo kroz blagdane prošle godine općine Međimurske županije, nekoliko općina, Međimursku županiju, grad Čakovec, koji su poslali svoje zaposlenike na samu masažu. Koliko biste više očekivali podrške ili poticaja kako bi društveno poduzetništvo
više zaživjelo? Zašto ovakvih primjera nemamo više? Zašto se ljudi ne odvaže otvarati i pokretati projekte? Prvo je najvažnije što nema ni zakona. Što nije zaživio zakon u Republici Hrvatskoj. Drugo, natječaji koji se raspisuju su prekratki. Znači, nama bi bilo idealno da smo imali još godinu dana podršku institucionalnu, znači što se tiče projekata, ali za godinu dana je vrlo teško stati na noge i biti osnažen, biti osnažen za otvoreno tržište rada, pa pogotovo ovo što su to osobe s invaliditetom. Ali mi smo uzeli stvar u svoje ruke jer godinama se nije iz naše udruge niko zaposlio i to je bilo vrlo teško gledati i živjeti s time da mladi ljudi sjede doma u obiteljima, da ne znaju kud bi sa sobom, trebali smo im dati priliku. Evo, to me veseli, ako i jednom čovjeku pomogne, Šveci puno napravio. Evo, i ova emisija je na neki način promjena svijesti naših sugrađana, pa mnogi odlaze na masaže, a kako bi mogli potaknuti zapošljavanje osoba s invaliditetom, onda bi možda mogli otići evo na masažu u lumbago ili koristiti proizvode Koprivite, ali evo ne samo vaše proizvode, vjerujem da ima još primjera diljem lijepe naše. Jeste li vi htjeli nešto komentirati? Ja sam reći da sam ja bezbroj puta bila u lumbagu, ne samo ja nego i moji kolege iz udruge, volonteri, tako da zaista su izvrsni i svakome bi preporučila i cijena je zaista pristupačna, tako da mislim da su dosta konkurentni, ali evo, kao što kolegica kaže, treba vremena da saznamo, a ovakva preporuka, koliko god marketing i društvene mreže, ali kad vi kažete ja sam ovdje zadovoljan, ja se vraćam, to je najbolja reklama. Ivane, mi smo se upoznali ovoga ljeta u Ludbregu na jednoj duhovnoj obnovi. Tvoj prijatelj je veličasni Leonardo Sciardi. Evo, kako si njega upoznao, zašto ideš na duhovne obnove, zašto ti je važan aktivan crkveni vjerski život? Pa ja se inače jako volim družiti, volim upoznavati nove ljude. Bio sam prošle, mislim da ove godine sam bio u pastoralnom centru u Ludbregu na 3 dana, tamo sam lijepo se uživao, bio sam kao Isus. Malo sam nešto i glumio, imali smo neke malo neke radionice kreativne i stvarno, tko zna, možda i sljedeće godine se opet pojavim. Upoznao si nove prijatelje, dakle, iz šireg područja Varaždinske biskupije, ne županije, ima ih više. Jesi li još na neki način aktivan u životu crkve? Aktivan sam u sportu. Dobro. Igram nogomet. Bavim se rukometom, kuglenje, plivanje. Župa, misa? Pa na misu odem ponekad sa bakom ili s majkom. Kako izgledaju susreti duhovne obnove osoba s invaliditetom, gospođo Mrazi? Imate li ih vi u Koprivnici? Naravno da imamo, evo, i moramo to zahvaliti veličasnom Leonardu Sciardiju koji je zapravo inicijator svega toga, jer evo, s obzirom da i crkve, mnoge crkve nisu arhitektonski pristupačne, pa je nama dosta teško doći u crkvu ako ima puno stepenica, ali evo, već smo polako i to počeli rješavati, tako da naši članovi kad god požele mogu otići samostalno, da li ne moraju čekati kad je to organizirano. A evo, u crkvi Svetog Antuna je sve pristupačno, dakle, prostor je potpuno arhitektonski pristupačan i tamo se zapravo održava najviše vjerskih sadržaja za nas i gdje mi sudjelujemo. Tu su svakakve aktivnosti, mislim sad će božićno vrijeme pa ćemo biti jako često tamo i volimo doći, volimo se družiti jer se osjećamo prihvaćeni, što je najvažnije. Posebno nas vesele kada se upriliči neka je kazališni skeč, kazalište, ne znam kako bi rekla, iz Biblije, pa evo, meni je najbilo draže i upečatljivije, ne znam sad točno sve prepričati, ali kada je jedna obitelj sa
djetetom s teškoćama željela na neko hodočašće, pa su evo ljudi, drugi vjernici bili protiv toga i kako su to lijepo dočarali, i to je ta je predstava bila i u centru grada Koprivnice za širu javnost, što je evo veliki, veliki doprinos razvoju tolerancije prema različitosti. Gospođo Ciglar, na koji način vi surađujete ili sudjelujete u pastoralu osoba s invaliditetom Varaždinske biskupije, pa i slabovidne i slijepe osobe? Pa, riječ je o jednom organiziranom pastoralu koji je u vašoj biskupiji prisutan. Znači, Udruga slijepih je bila inicijator druženja povodom Dana Svete Lucije. Mi smo jednostavno organizirali preko veličasnog Vinka druženje u Varaždinskoj biskupiji na način da smo zamolili veličasnog Vinka Halovanića da posreduje kod sadašnjeg biskupa u miru Josipa Mrzljaka, da nas primi i da ima sve, da slavi svetu misu s nama povodom Dana Svete Lucije, s obzirom da je ona naša zaštitnica. Sam biskup je vrlo rado prihvatio tu inicijativu i od 2010. se mi družimo za Svetu Luciju, Udruge slijepih Koprivničko-križevačke županije, Varaždinske i Međimurske županije. Tako da su ti susreti obogatili mnoge i jedva čekamo da ponovo dođe Dan Svete Lucije. Ali kad je biskup imenovao povjerenika za osobe s invaliditetom, veličasnog Leonarda Šardija, osnovalo se povjerenstvo za osobe s invaliditetom, njihove obitelji pri Varaždinskoj biskupiji, gdje je počelo zaista sustavno praćenje osoba s invaliditetom na način da je veličasni Leonardo krenuo prema udrugama, znači, i propitivao potrebe samih članova, propitivao potrebe samih udruga. Što se tiče Udruge slijepih Međimurske županije, mi smo u samom početku prihvatili ne samo organizaciju Dana Svete Lucije, to je preraslo u mnoge edukacije, u mnoga predavanja od strane veličasnog Leonarda. Imamo korizmene duhovne obnove, to govorimo našim članovima koje organizirano posjećujemo u župi Svetog Josipa u Varaždinu. Imamo duhovne obnove u Ludbregu, također za odrasle članove i za mlade, evo što je Ivan prije spomenuo. Tako da nam je duhovni život jako bogat što se tiče samog organiziranog druženja, a isto tako naši članovi imaju mogućnosti osobnog susreta sa veličasnim vezano za sakramente. Znači, mogu imati razgovore osobne s njim, mogu se ispovijediti, mogu, dakle, primati. Crkva nam je otvorena. Podrška. Da, crkva nam je otvorena koliko smo mi otvoreni. Znači, koliko se mi uključujemo, crkva prati sve naše potrebe, ali ako se mi okrećemo od crkve, oni nam ne mogu ovoga pomoći, jer svaki ima svoju slobodnu volju. Jasno. I tako, a ono što me posebno veseli je to što je ova godina, odnosno ciklus od 3 godine, je Papa proglasio godinama osoba s invaliditetom. Tako da se u tom ciklusu u okviru te 3 godine može puno napraviti s osobama s invaliditetom, za osobe s invaliditetom u djelovanju crkve. Znači, senzibilizacija posebno
Ono što sam... Na kraju smo emisije, gospođo Cigler, evo još bi samo postavio jedno pitanje gospođi Mraz. Na tragu ovoga što ste rekli, na tragu senzibilizacije, evo crkva je tu prisutna i podrška. Kako naši građani evo mogu podržati vaše udruge, vaš rad i jednostavno kako vidjeti čovjeka pored sebe koji je u potrebi? Mnogi žele pomoći, ali evo... Ne znam, evo tu, mogu doći volontirati k nama, mogu i u crkvi svojoj gdje pripadaju svojoj župi pomagati. Zapravo informacija postoji gdje god žele. Ako su spremni, otvorena srca, nama su dobro došli. Ivane, savjet za tvoje prijatelje, tvoje vršnjake. Crkva je otvorena, ali ne samo crkva, nego i brojne udruge. Ako mogu, da se uključe. Da. Lijepo je biti dijelom zajednice. Je. Je. Lijepo je bilo biti s vama danas u emisiji. Hvala vam lijepo što ste došli iz Koprivnice, iz Čakovca. Do neke iduće prilike. Evo, vjerujem da će biti još tema kojima ćemo moći podržati rad i djelovanje osoba s invaliditetom. Za danas vam hvala. Hvala što ste nas pozvali. Hvala i vama, poštovani slušatelji i gledatelji, na pozornosti. Ja sam Branimir Gubić. Ponovno smo zajedno za tjedan dana. Hvala Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam znao. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.